Poštovani gledatelji, dobar vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Sjećate li se snimke bivšeg premijera Ive Sanadera i čelnog čovjeka MOL-a Zsolta Hernadija, kako u restoranu vade baterije iz mobitela i razmjenjuju papiriće? E pa istog tog Hernadija Hrvatsko državno odvjetništvo htjelo ispitati o neobičnim okolnostima prodaje INE MOL-u. A kad se nije odazvao, za njim je raspisana međunarodna tjeralica. A zbog te tjeralice Mađarska blokira Hrvatskoj ulazak u Organizaciju za ekonomsku suradnju i razvoj. U istom tom OECD-u članstvo Hrvatske blokira i Slovenija, ali zbog nepristajanja na rezultate arbitraže o granici koji je njihov sudac Jernej Sekolec pokušao namjestiti. No, ni to nije sve. Javilo se čelništvo stranke Demokratske akcije iz Sarajeva koje prijeti blokadom gradnje Pelješkog mosta jer zbog nje nosači aviona neće moći uploviti u Neumski zaljev ako bi se u njemu ikada slučajno poželjeli nasukati. A što u stvari radi hrvatska diplomacija, hrvatska vanjska politika? Kako odgovara na ova zaoštravanja odnosa? To analiziramo u emisiji u kojoj gostuju Marija Pejčinović-Burić. Dobro večer. Vesna Pusić. Dobro večer. Mate Granić. Dobro večer. Joško Klisović. Dobro večer. Jurica Kerbler. Dobro večer. U Ljubljani očekujemo Simonu Kustec, a u Puli je Danijele Kolec. Dobro večer. Pogledajmo zajedno uvodni prilog kojeg je pripremio Branimir Zekić. Prvo Slovenija, onda i Mađarska. Jedna zbog problema razgraničenja u Piranskom zaljevu, druga zbog spora oko INE i MOL-a, ne žele Hrvatsku kao člana OECD-a. Elitne ekonomske organizacije 35 najrazvijenijih zemalja svijeta. Predsjednica Republike danas u radnom posjetu Budimpešti kako bi doznala koristi li se Mađarska blokadom po modelu Slovenije kao mjerom diplomatskog pritiska. I mađarski premijer i mađarski predsjednik vlade uvjeravaju me da te poveznice nema. Ipak poveznica bi mogla biti tjeralica za predsjednikom uprave MOL-a Zsoltom Hernadijem, kojega hrvatsko pravosuđe traži zbog sumnje u davanje mita Ivi Sanaderu kod prodaje dionica INE MOL-u. Mađarska je nezadovoljna načinom na koji se do sada postupalo u postupku INA MOL prethodnih godina. U posljednje vrijeme učinjeni su pomaci i ono o čemu smo se danas definitivno složili, da ćemo nastaviti razgovore i da ćemo na svim razinama raditi i djelovati kako bi se riješila sva otvorena pitanja. Pokušaj razgovora sa službenom Ljubljanom još su teži. Nakon arbitražne odluke da većina Piranskog zaljeva pripada Sloveniji, kao i izlaz na otvoreno more, dva su se premijera sastala u srpnju u naoko ležernoj atmosferi. Evo, mi smo malo o golfu sve spominjali se, tako da ovo drugo ćemo sada. Ipak uzmaka na obje strane na tome sastanku ni za milimetar. Za Cerara arbitraža obvezujuća, za Plenkovića teško kompromitirana snimkama razgovora jednog slovenskog člana suda i slovenske predstavnice u graničnom sporu, zbog čega je Hrvatska još 2015. napustila arbitražu. Za nas ova arbitražna presuda nije obvezujuća, niti ju namjeravamo primjenjivati. Sodba je dokončna i zavezujuća. Ta presuda je konačna i obvezujuća za Sloveniju i Hrvatsku. Tom presudom je riješeno granično pitanje. Drugi krug razgovora, dogovoren za ovaj mjesec u Zagrebu, još se čeka. Dogovoru se posebno nadaju hrvatski ribari iz Umaga i Savudrije, nakon slovenske najave da će svojim ribarima osigurati policijsku pratnju. Tražimo da radimo kao smo radili do sada, koje smo radili već preko 45 godina što ribarima ovdje u ovom zonu i da ostaje kako je. Mi ćemo se nastaviti ponašati isto kao i do sada i to ne priznajemo. To što oni traže od nas i gotovo. Ipak primjera dobrih susjedskih odnosa i jake gospodarske suradnje itekako ima. Danas u Celju u slovenskog premijera hrvatski ministri turizma i gospodarstva. Hrvatska je odabrana za zemlju partnera tamošnjeg poduzetničkog sajma, no i ondje je glavno pitanje granični spor. Premalo je povjerenja da se pronađe rješenje otvorenih pitanja koja se spominju, a za to je uvelike odgovorna politika. Moja će vlada nastojati uspostaviti bolju suradnju. Potrebno je povjerenje kako bi se ostvarila sinergija. Jasno je da se ovo otvoreno pitanje treba rješavati u bilateralnim odnosima i naravno temeljeno na načelima međunarodnog prava.
Uz Sloveniju i Mađarsku, Hrvatsku čeka i rješavanje problema s Bosnom i Hercegovinom. Predstavnici bošnjačke strane u BiH protive se gradnji Pelješkog mosta, traže koridor za izlazak na otvoreno more ili će najavljuju zaustaviti taj kapitalni projekt. Tri susjeda, tri otvorena pitanja, mnogo posla za državni vrh i hrvatsku diplomaciju. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje kakav je vanjsko-politički položaj Republike Hrvatske. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. A krećemo od današnjeg događaja. Ministrice, mlad momak iz Janšine stranke, Žan Mahnić, zastupnik u Slovenskom parlamentu u Državnom zboru, predsjednik Odbora za obranu, danas je odbio otkazati sjednicu odbora na kojoj se treba ispitati spremnost slovenske vojske za implementiranje arbitražnog sporazuma. Šta je to? Je li to neka predizborna igra, je li to zveckanje oružijem, priprema za rat, što je to? Pa gledajte, sigurno da poruka nije dobra. To dolazi iz parlamenta. Mi imamo sreću da imamo partnere u vladi, dakle da imamo premijera Cerera koji je otvoren za dijalog. Znate sami da je i premijer Cerar apelirao da taj odbor otkaže ovu sjednicu. To se nije desilo. Ja samo mogu reći da nadam se da će to biti sve ovoga mirno i da neće izazvati nikakve dodatne nestabilnosti, jer mislim da nikakvo poduzimanje jednostranih poteza nije prihvatljivo. Na tom su se dva premijera na sastanku u srpnju ovoga dogovorila, da nema dizanja tenzija, nema jednostranih poteza i ovakvi potezi sa strane parlamenta mogu nažalost voditi u drugom smjeru. Znate sami da je suprotno povelji UN-a bilo kakva prijetnja oružjem ili, ne daj Bože, da dođe do takvog djelovanja. Tako da se nadamo da je ovo stvarno jedno soliranje, kako neće imati odjeka u slovenskoj politici, niti će imati bilo kakav efekt direktni. Nije dobro da se u ovom trenutku, kad stvaramo novo povjerenje, kad pokušavamo otvoriti dijalog kojim možemo naći puteve kako doći do nekog rješenja koje može biti obostrano prihvatljivo, da se takve poruke šalju koje govore o dakle, nekakvom mogućem primjeni sile u vezi sa primjenom te odluke koju mi ne priznajemo. Gospođo Pusić, kako vi ovo komentirate? Ima li ovo veze sa skorim izborima? Ima li ovo veze sa unutar stranačkim obračunima u Sloveniji? Ili jednostavno usijane glave pokušavaju skupiti političke bodove? Zaprijetiti Hrvatskoj? Ima sigurno veze sa svime time. Pokazuje da kad se takve stvari ne rješavaju, onda na svim stranama se javljaju ljudi koji bilo pokušavaju to politički iskoristiti za sebe, bilo pokušavaju još više zažariti jedan nacionalistički žar koji će ih izgurati u prvi plan. A ništa bolje od strašnog vanjskog neprijatelja i ništa bolje ako je taj strašni vanjski neprijatelj prvi susjed. To samo govori da se takvim ljudima koji se neodgovorno u politici ponašaju, ima ih sa svih strana, treba što prije oduzeti tema. A to znači da se ovo pitanje koje ste ovdje otvorili, a to je pitanje granice i kako ćemo se dogovoriti oko granice, mora što prije riješiti. Ja mislim da se može. Slovenija tvrdi arbitraža je definitivna odluka. Hrvatska je izašla iz arbitražnog postupka ne zbog kaprica, nego zato što su nas bjelodano i dokazano pokušali prevariti. Dakle, Hrvatska je pristala na arbitražu, ali nije pristala na to da nas se prevari. Međutim, ono što je ta ad hoc arbitraža na kraju zaključila nije loša podloga. Dakle, mi kažemo treba bilateralni dogovor, oni kažu treba primjena te odluke. Ja mislim da je moguće na temelju toga što je arbitraža odlučila, gdje je de facto jedina prava sporna stvar podjela u Piranskom zaljevu, koja zbilja nije pristojna. Mislim, to nije prihvatljivo da se na taj način podijeli taj zaljev. Ali ono što je moguće je, to je zaista posao za diplomacije i u prvom redu za dva premijera, da se dogovori recimo pravo ribarenja za hrvatske ribare koje bi išlo do polovice zaljeva. I Hrvatska to može smatrati bilateralnim dogovorom, Slovenija može smatrati primjenom arbitražne odluke
i da se na taj način cijela stvar stavi ad acta i oduzme prostor ovakvim usijanim glavama. Gospodine Klisoviću, s druge strane imamo stav Europske komisije koja je stala na stranu Slovenije. Koliko je, imamo arbitražu koja je kompromitirana, u kojoj smo i vidjeli, dakle, audio snimku, Jernej Sekolec sa njihovom službenicom Ministarstva vanjskih poslova dogovara arbitražu, dakle, pokušava je namjestiti. Nakon toga oni kažu, ma nije to ništa, to je sve u redu. I sad Europska komisija staje na njihovu stranu. Što Hrvatska treba napraviti? Dakle, Europska komisija prije svega nije stranka u tom postupku, niti o njenom mišljenju ne ovisi provedba ove arbitražne odluke. Kao što smo kazali... Ali vjetar u leđa, Erjavec ih je uspio pridobiti, očito nekog potpredsjednika komisije. To je, dakle, pitanje političke procjene koje su napravili u komisiji iz određenog razloga. Oni su bili involvirani da bi se zatvorili opće pregovori pristupni Republike Hrvatske u tu arbitražu. Bili su kao neki facilitatori, ali ja mislim da je Hrvatska i Slovenija su te dvije strane koje se moraju dogovoriti kako će dalje. Ovo što je gospođa Pusić rekla, ja mislim da je razumno, dakle, ja sam to isto tako javno govorio. Slovenija može kao početnu točku u razgovorima unijeti sadržaj arbitražne presude, može se o tome razgovarati, može se i dogovor postići negdje na liniji te presude, može se modificirati ili možda i u tom sadržaju. Svakako taj dogovor će trebati... Čekajte, na liniji presude, to znači da u Savudrijskoj vali njima pripadaju... To je pitanje dogovora dviju država. Naravno, morate pogledati kompletan sadržaj i vidjeti koliko su hrvatski zahtjeva tamo zadovoljeni, koliki nisu, to je, dakle, predmet jedne analize. Ali svaki dogovor koji će se postići morate se ratificirati u dva parlamenta. Slušamo komentar ovoga. Dakle, krenimo od vas. Ministrica, nakon toga i vas, gospodine Graniću. Pa mi smo otvorili dijalog. Mi mislimo da ova arbitražna presuda koju ne priznajemo je u jednome postigla jedan cilj, a to je da je one velike prenapuhane zahtjeve koje je slovenska strana imala u arbitražnom postupku zapravo otklonila. Dakle, ovo što je sad arbitražna presuda, koju, kažem, mi ne priznajemo, je zapravo jedna polazna točka. To svakako nije mogući dogovor za nas sigurno, ali je svelo očekivanja sa slovenske strane sigurno u granice onoga što je međunarodnom pravu moguće i prihvatljivo. Dakle, neki budući mogući dogovor o tome kako ćemo riješiti otvoreno granično pitanje može krenuti od toga, jer morate znati da je praktički 2/3 otklonjeno od onoga što je traženo na kopnu. Jedan dio i na moru, i to važan dio koji nije prihvaćeno, tako da mislimo da može biti neka polazna osnova da krenemo. Međutim, mi smo radili sve analize, znamo kako stvari stoje, ali da bismo došli do tog rješavanja, moramo prvo ovim dijalogom doći do načina koji je prihvatljiv na obje strane. Prema tome, govoriti sada o tome kako bi se to riješilo nije vrijeme, bar ne za hrvatsku vladu, ali da mi na tome radimo, da razmatramo sve moguće opcije koje bi mogle biti otvorene, to svakako. Ali moramo doći u poziciju da obje strane sada jednakopravno kao saveznice i partneri o tome razgovaraju za stolom. Mislimo da put kojim smo krenuli sa premijerom Cerarom u razgovoru je dobar. Prvi sastanak je održan u Ljubljani, sljedeći će, nadamo se, kroz 2 tjedna biti u Zagrebu. I sa Erjavcem isto tako lijepo razgovarate? Pa razgovaramo sa svima koji su otvoreni za razgovor. A Erjavec je otvoren za razgovor? Pa gospodin Erjavec, nažalost, nije želio doći na taj prvi sastanak u Ljubljanu. Sami čujete svaki dan kada se govori o dolasku, pripremama za ovaj drugi sastanak. On isto tako, on ne samo da ne misli doći, on se protivi tom sastanku, prema tome. Mislim da nije predmet. Pravi diplomat. Gospodine Graniću, došli ste iz Budimpešte, upravo, jel? Dakle, bili ste s predsjednicom kod Viktora Orbana, koji postane očekivani saveznik gospodina Cerara upravo u blokadi Hrvatske u ulasku u OECD. Ste vi što ispregovarali tamo? Imam prije komentar o Sloveniji. Dajte na Sloveniji komentar, slušam vas. Dobro je da postoji dijalog i to je najbolje. Slovenija u ovom trenutku teško da će se vratiti za zeleni stvor i razgovarati. Namjeravaju početi sa implementacijom arbitraže koju mi ne prihvaćamo i oko toga postoji potpuni konsenzus i čvrsto vjerujem da će i Europska unija, jer je to protivno cjelokupnom pravnom nasljeđu, tekovinama Europske unije, da jedna kompromitirana arbitraža da je netko sada podržava. Doktore Granić, ste vi čuli potpredsjednika Europske komisije koji je stao na stranu? Jeste čuli Federiku Mogherini? Vrlo precizno. Čuo i susreo
svojoj karijeri puno potpredsjednika i tako dalje. Vratit će se. Ako Slovenija pokuša implementirati jednostrano, Hrvatska ima snage, odlučnosti i kapaciteta da to spriječi. Sa sigurnosnim snagama mislim? Pa s onim što je potrebno. A sasvim sigurno da će to onda, da će promjena situacije onda, onda će to biti puno važnija stvar za Europsku uniju, pa onda i za Sjedinjene Američke Države i za druge, da pomognu, da budu facilitatori ili medijatori, da se sjedne za zeleni stol, jer točno je da i ova arbitraža koju mi ne prihvaćamo ima elemenata. Slovenija nije dobila teritorijalni izraz i mnoge kopnene stvari su vrlo povoljno riješene za Hrvatsku, osim, slažem se, razgraničenja na moru. Znači, drugim riječima, jedini put je sjesti, a nisam veliki optimist da će to Slovenija brzo učiniti i u ovom trenutku je važno da postoji dijalog. Doktor Granić, idemo na trenutak do Pule, tamo će čeka ribari sa Vudrije, Danijele Kolec. Gospodine Kolec, kako vi ovo komentirate? Evo, čuli smo savjetnika predsjednice koji kaže da će Hrvatska braniti i obraniti svoje interese. Što to za vas znači? Vi, dakle, cijeli život ribarite u cijelom zaljivu, je li tako? A tako je. Ribari sa Vudrije, Umaga, većina njih radi na onom dijelu. To tako rade već 50-60 godina i mislim ne dolazi u obzir sada da će nas Slovenci otjerati od tamo. Želim reći to da se slažem sa gospodinom Granićom, ne dođe mi sad ime, da je Hrvatska odlučna oko toga i da će stati iza interesa ribara. Hoću isto reći da se sada otvori jedan kanal. Vidim da sa slovenske strane i sa hrvatske strane želi to riješiti na jedan miran način. Imam već neke informacije. Možda ove dane ću se ja naći sa nekim ribarima iz Slovenije da vidimo kako ići dalje. Dobro, dakle, ajmo sad jednu hipotetsku situaciju. Vi sjednete u svoj brod. Šta je to? To je kočarica ili što vi lovite u stvari tamo? Što se lovi u Savudrijskoj vali? Sada će početi listovi. I tamo imamo koče i listarice, da. Dobro, i vi dođete loviti list na terenu gdje ste oduvijek lovili, koji je na hrvatske strane zaljeva. Dolazi slovenski patrolni brod i tjera vas, dolazi hrvatska policija. Što se onda događa? Pa evo, ribari idu bacati mreže ili dizati ujutro rano mreže. Dolazi slovenska policija, a isto vremeno dolazi naš policijski brod. Slovenska policija nas obavještava da je to slovensko teritorijalno more, a naša policija u biti nas čuva. Mislim, to je sada tih dva mjeseca se to tako dešava. Dobro, ako je slovenska policija poželi... Tu završava priča. Poželi nasilno udaljiti ako vas uzme u tegalj ili vas krene maknuti s te lokacije, hrvatska policija intervenira? Ne, do sada nisu to pokušali napraviti. To se dešavalo prije 10-15 godina, ali sada to više ne rade. Koliko vidim, i sama slovenska policija je oko toga, kao da kažem, puna kapa i oni su umorni svega toga. Jednostavno nas upozoravaju i čim vide da naša policija dolaze, se udaljavaju. Hvala vam lijepa za sada. Gospodine Kerbler, evo vidimo dakle da na slovenskoj strani, pa i na hrvatskoj, dakle postoje oni koji su jastrebovi, postoje oni koji su skloni dogovoru. Karl Erjavec, ministar vanjskih poslova, šef umirovljeničke stranke koji je već dugi niz godina, najdugovječniji u stvari ministar slovenskoj vladi, on je jastreb, jel? On je jastreb i on, koliko sam uspio čuti od nekih ljudi bliskih, recimo, njegovim krugovima, ima nekoliko scenarija koji će pokušati razviti. Jedan od njih je i prijedlog da se ide na ponovnu arbitražu, da se taj arbitražni postupak ponovi. To naravno neće Erjavec inicirati, ali i ta ideja postoji, što bi naravno Slovencima bilo povoljno. Njima se ne sviđa u stvari situacija na kopnu? Ne, njima se ne sviđa situacija na kopnu. Oni nisu zadovoljni time, međutim oni su izuzetno zadovoljni upravo ovom situacijom u Piranskom zalivu. I mislim da će Erjavec, koji će opstati vjerojatno i dalje, ići u to pritiskanje Hrvatske koje može biti neugodno upravo kad ćemo ulaziti u Schengen. Dakle, tu ćemo imati onda još jednog
jednu neugodnost više, dakle ni Rumunjska i Bugarska još nisu tamo, sad još ako i Sloveniju imamo protiv sebe, to će naravno taj postupak usporiti i otežati. Dakle, danas se govori o Europi dviju brzina. S jedne strane, Europa koja je u eurozoni, dakle imaju istu valutu, koji su u Schengenu, i oni drugi koji bi na kraju dobivali mrvice s tog stola. Koliko onda važno da i Hrvatska postane dio ovog kluba? Pa važno je, jer bez Schengena pitanje je koliko se isplatio cijeli postupak ulaska u Europsku uniju. Schengen će i dalje funkcionirati vjerojatno i bitno je da mi nemamo tu granicu prema Europskoj uniji. Mislim da je to jako bitno i ja mislim da je nama vrlo bitno da što prije uđemo u Schengen. Bez obzira šta će se događati sa Europskom unijom u budućnosti. Kako joj komentirate, gospođo Pustić, kako su vaše očekivanje? Pa, slažem se da je za nas taj ulazak u Schengen važan i da se u ovom trenutku to koristi kao jedna vrsta ucjene. Inače, Schengen i eurozona ne poklapaju se u potpunosti. Dakle, što se tiče eurozone, to ima još vremena za ulazak, drugim riječima, za uvođenje eura kao valute. Ali Schengen, mislim da smo mi u potpunosti spremni, bili smo već pred 2 godine u potpunosti spremni za ulazak u Schengen. Međutim, važi jedno pravilo koje se davno sjećam veleposlanice jedne zemlje u Hrvatskoj, prije nego što je Hrvatska bila u Europskoj uniji, bila jedna žestoka debata na nekoj javnoj tribini i na kraju je ona, i njezinu zemlju je netko kritizirao i ona je na kraju ustala i rekla: razlika između vas i mene je da smo mi unutra, a vi ste vani. I to je najjednostavniji opis ove situacije. Dakle, u ovom slučaju Slovenija je u Schengenu i ima glas, Hrvatska nije. Mi čak i bez obzira na Schengen, po mom mišljenju, taj problem sa Slovenijom moramo naći snage da rješavamo sami. Erjavec, ja bi za njega imala razumijevanje. Ministar Erjavec ima svoje razloge. Ti ljudi koji su zapravo upropastili arbitražu su iz njegovog ministarstva. To se događalo u jedno vrijeme kad nije bilo nikakvog razloga da Slovenija pokuša izigrati arbitražni sporazum. I zapravo je to bilo vrlo nezgodno i on je bio dosta pod napadima javnosti zašto se to dogodilo u jednom trenutku u kojem je arbitražni sporazum de facto bio povoljan za Sloveniju. Tako da se on, pretpostavljam, tu osjećao i odgovornim za tu situaciju i zato sada tako na tome inzistira na tome da se svi prave kao da nije bilo ništa. Ali sam arbitražni sud ili ta ad hoc arbitraža je jedno 6 mjeseci raspravljala da li uopće se može nastaviti ili se ne može nastaviti cijeli postupak. Naravno da i njima, to su ugledni pravnici, njima je neugodno da je do toga došlo. I ovim dužnosnicima Europske komisije isto je to nezgodno. Oni imaju puno većih problema od granice između Hrvatske i Slovenije. Ja nisam zagovornik toga da bi mi sebe morali napraviti tako veliki problem da se onda oni zainteresiraju za nas. Ja mislim da bi mi sebe morali predstaviti kao dio rješenja, a ne kao dio problema. I zbog toga pronaći jedan razumni način ne odugovlačiti. Odugovlačenje je apsolutno protiv svih naših interesa, jer daje prostor usijanim glavama. Gospodine Graniću, krenuli smo s ovom pričom sa Mađarima. Jesu li Slovenci našli saveznika u Orbanu ili nisu? Što ste vi danas radili u Budimpešti? Razgovori su bili predsjednice i sa premijerom Orbanom i sa predsjednikom Aderom. Tvrdi, otvoreni, bez rukavica, prijateljski. Predsjednica je prigovorila za način i vrijeme kad je to objavljeno. Mađarska strana kaže apsolutno da to nema nikakve povezanosti sa Slovenijom, da ima povezanosti sa pravno-tehničkim, kako oni kažu, pitanjima, da Hrvatska ne prihvaća arbitražu u Ženevi s jedne strane i s druge strane nije prihvatila odluku suda mađarskog oko Hernadija. To su dvije stvari radi čega objašnjavaju. Njihovo državno odvjetništvo nije dalo ispitati Hernadija jer je to proglasilo nacionalnim interesom da ga Hrvatsko državno odvjetništvo ne može ispitati. Ovako, sasvim je sigurno taj da je srž problema
dogovor oko INA MOL-a. Oni hvataju bolje pregovaračke pozicije onda ovdje? To je dio svega. Hoće veću cijenu za INA? Taj problem nije stvorio niti vlada, nije stvorila niti vlada premijera Plenkovića, niti predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. On traje. Od, dakle, vremena ugovora spornog vlade Ivine Sanadera, pa kasnije procesa za vrijeme gospođe Kosor i državnog odvjetništva protiv Sanadera, jeli? Pa nakon toga je vlada Zorana Milanovića dogovorila arbitražu. Arbitraža je izgubljena nakon odluke posebno Ustavnog suda koji je poništio odluku Vrhovnog suda. I sadašnja situacija da još nas čeka jedna arbitraža u Washingtonu za koja je vrlo rizična, svi znamo dobro. I onda naravno Interpol, onda apel i Hernadija Europskom sudu protiv Hrvatske i naš upit Europskom sudu oko Hernadija. Čitav niz zemalja je odbio, dakle, provesti tu tako, Njemačka, Austrija i tako dalje. I sada, u ovom trenutku, potpuno je jasno, samo jedan put, čvrsti na svim razinama brzi razgovori između hrvatske vlade i MOL-a, između hrvatske vlade i Mađarske. Mađarska ima 25% je li u MOL-u i treba jednostavno u ovom momentu tvrdo, kvalitetno pregovarati. Dobro je što je vlada raspisala natječaj, tender za konzultanta da se procijeni vrijednost cijena, jer to je jedan od najvažnijih čimbenika, gdje postoje sada razlike oko toga. Znači, ukratko, brzati pregovore na svim razinama. Kako je komentirate, gospodine Klisoviću, prodaja četvrtine HEP-a da bi se kupio ostatak INA-e, ova gužva sa Mađarima, je li to dobro, loše? Da, prije svega želim reći da Hrvatska ne smije pristati na ucjene kao modus operandi rješavanja otvorenih pitanja sa susjedima. Jedan put kad pristanete na to, tu nema kraja. Svaki susjed će vas jednostavno ucjenjivati. Krenulo je sa Slovenijom u predpristupnim pregovorima kad smo morali potpisati arbitražni sporazum temeljem kojeg je arbitražni sud uspostavljen, koji nije povoljan za Hrvatsku. Jednostavno, takva je bila situacija. Slovenci imaju to iskustvo i sada izgleda nastavljaju tako dalje. Mađari su vidjeli da Hrvatska postaje, da nije rezistentna na takve pritiske i jednostavno kreće tako jedan imidž Hrvatske koja popušta pod velikim pritiscima. Još kad se umiješa Europska komisija, onda Hrvatska puca. E, to moramo početi mijenjati. Umješnost je državnog vrha i hrvatske diplomacije da u takvim uvjetima ipak nađe određeno rješenje i dovede do dogovora, odnosno da zainteresirane strane stvarno sjednu. Pa i s Mađarima moramo tako. Predsjednica je kazala da ide u Mađarsku po dodatna objašnjenja zašto je Mađarska protiv nas napravila tu blokadu pristupa Hrvatske u OECD. Bilo je javno rečeno Hernadi i INA. Dodatno objašnjenje koje je dobila, kako je mediji kako su prenijeli, je bilo da je Mađarska to napravila radi jačanja investicijske klime u Hrvatskoj. E sad, mene baš zanima na koji način će to jačati investicijsku klimu, broj jedan. Broj dva, da li stvarno predsjednica misli da je to suvislo objašnjenje sa strane Mađarske? Jer meni nekako baš ne drži vodu. Gospodine Klisoviću, predsjednica je jako prenijeli. Dobro razumjela, bio sam i prisutan, pa i sam mogu procijeniti, a u to se jako dobro razumijem. Radi se oko, vrlo precizno, jedno je arbitraža, mi je ne prihvaćamo, a po njihovom objašnjenju to loše utječu na investicijsku klimu. A Mađari brinu za investicijsku klimu čekajte, u Hrvatskoj? Mi govorimo o objašnjenjima Mađarske. Potpuno je jasno da moramo čvrsto štititi svoje interese i izabrati dobrog konzultanta koji će odrediti cijenu i naravno u pregovorima biti tvrd i štititi apsolutno se nikakvim ucjenama. Nema toga što Hrvatsku može prisiliti. To je jako dobro, ako mogu dodati samo jednu stvar. S tim da svi znamo da nas čeka u Washingtonu rizična arbitraža. Govorite dakle o plinskom biznisu. Točno. Naknadi za... Tako je. Još jednu stvar sam htio dodati. Dakle, predsjednica je rekla da ima neka detaljnija objašnjenja koje će samo premijeru prenijeti. I to je u redu. Neke stvari možda ne smiju ići u javnost. Jer je razgovor bio tete a tete
i to je dobro. Jedino ispravno. E, ono što ne bih htio, da se slučajno ne bi otkrilo ili da se ne bi desilo, da su dana neka obećanja u predizbornim kampanjama, sjećamo se kad je HDZ vodio gospodin Karamarko, kao možda i u zadnjoj kampanji, kad su dužnosnici Mađarske otvoreno podržavali HDZ u tim izborima, pa ako su neka obećanja dana nisu realizirana, da sada to sve skupa ne dolazi na naplatu. Ne kažem da tako je, ali da se ne bi na kraju desile takve stvari. Gospodine Klisoviću, vi dobro znate da u ovim pregovorima tete-a-tet ono što je dužnost predsjednice točno prenijeti premijeru, što mu je premijer poručio. A i te kako predsjednica vodi brigu o nacionalnim interesima i to radi svaki dan. Ministrice, idemo i korak dalje, ali ni ovo nije sve kako bi rekla onim reklamama na televiziji koje imamo prilike vidjeti. Naime, javila se stranka Demokratske akcije iz Sarajeva koja želi blokirati gradnju Pelješkog mosta. Dakle, taj most se gradi s hrvatskog teritorija na hrvatski teritorij preko hrvatskog akvatorija. Oni tvrde da zatvara Neumski zaljev, relativno plitak zaljev, dakle, baš jako veliki brodovi tamo i ne mogu ploviti, a i plan razvoja im je nekako turistički, više nego da budu luka, ali kako Hrvatska na to odgovara, što će se tu događati, je li ima u stvari Bosna i Hercegovina neke mehanizme, poluge kojima može ugroziti ovaj projekt? Prva poruka je da će se most graditi. Dugi niz godina se razgovara o mostu i sa u početcima kada je dakle tek krenula priča o mostu se odmah otvorio dijalog sa bosansko-hercegovačkom stranom. Razgovaralo se, ja mislim, 2 godine na niz razina i zaista relevantni eksperti s obe strane su zaključili koja je to visina mosta. Dakle, došlo se do toga da se visina mosta povisila na 55 metara. Na najvišem dijelu i koja će biti najšira širina između dvaju stupova gdje će se prolaziti. Sad ima takva 3 prolaza koja su u ovoj novoj maketi mosta i to je 200 metara. Dakle, došlo se apsolutno ali do nečega. Ali ipak nosač aviona ne može nekako proći. Tu mogu proći svi brodovi koji su ikad i veći od onih koji su ulazili u Neumsku luku do sada. Dakle, on bi se duše na suku u Neumskoj luci. Koliko se sjećam, da. Najveći je bio jedan jedrenjak koji je bio imao 35 metara visine. Znači, napravljeno je sve prema gabaritima koji apsolutno dopuštaju neškodljivi prilaz otvorenom moru iz i u luku Neum. Znači, prema stvarno racionalnim razlozima nema nikakav razlog da bosansko-hercegovačka strana sada prigovara. Koji su ovi iracionalni? Prema, što vi procjenjujete? Pa mi, evo, dugi niz godina nije bilo tih. Dakle, bilo je ti neki dogovori koji su i potpisani između ekspertskih skupina koje su se sastajale. Dakle, su dugi niz godina i na temelju toga je zapravo i 2014. i studija o izvodljivosti za most napravljena i zaključeno je dakle da su svi preduvjeti za gradnju mosta ostvareni. Znate sami da smo dobili 357 milijuna eura za izgradnju tog mosta. Za nas mogu oni to nekako blokirati, zaustaviti, probleme napraviti oko tog novca? Ne. Most se radi na apsolutno suverenom hrvatskom teritoriju. Radi se u unutrašnjim vodama Republike spaja Hrvatske. Spaja 2 dijela Europske unije? Spaja 2 dijela Republike Hrvatske, spaja time i 2 dijela Europske unije. I prema međunarodnom pravu mi smo dali sva ona prava koja su potrebna drugoj zemlji za neškodljiv prilaz otvorenom moru. I još više od toga mi imamo i poseban sporazum za luku Ploče. Prema tome, po svim osnovama, po svim onom što UN-ova konvencija o pravu mora propisuje, Bosna i Hercegovina ima sva prava neškodljivog. Cijelo ovo vrijeme je imala i ima i imat će i dalje. Prema tome, po tim kriterijima nema nikakvog razloga da se osporava most. Dakle, most će se sigurno graditi. Mi bi naravno htjeli istodobno graditi dalje i dobre odnose sa Bosnom i Hercegovinom i u tom smislu i razgovaramo s njima. Recimo, u zadnjih 10 dana mi smo dobili 6 pisama sa različitih adresa, visokih adresa iz Bosne i Hercegovine sa različitim sadržajem. Dakle, unutar same Bosne i Hercegovine nažalost postoje nesuglasje oko toga, ali nikakvi stavovi unutar Bosne i Hercegovine ne mogu priječiti izgradnju mosta, koja se, moram još jednom spomenuti, gradi na teritoriju, neprepornom teritoriju Bosne i Hercegovine i neki glasovi koji govore o tome Republike Hrvatske. Da se
treba razmatrati prvo granica, da se treba vidjeti ovaj sporazum koji je ovoga 99. godine potpisan. To apsolutno ne stoji. Doktor Graniću, vi ste u stvari sudjelovali u tim pregovorima, ako se ne varam, oko granice. Više puta. Više puta. Dakle, ali Franji Tuđman, Alija Izetbegović, Gužva, što je bilo? Na poluotoku Kleku se nešto smo govorili. Pa, gledajte, potpisano je, nakon toga su izišli neki drugi dokumenti oko vrha, dakle, Kleka i dva, dakle, Hridi Otočića. Koji su bili u sastavu. I koje, dakle, nesumljivo pripadaju katastarski Hrvatskoj i to je bio razlog zašto nije ratificiran. Mm-hmm. Ali odmah da kažem da kada smo pregovarali o pločama i slobodnom prolazu kroz Neum, da su njemački stručnjaci ispitali mogućnost izgradnje luke i dali su negativno mišljenje o tome. Međutim, neovisno o tome, ovo što je rekla gospođa ministrica, koliko je, kako je napravljen i verifikacija Europske, dakle, unije, da se radi ne samo o povezivanju, dakle, dva dijela Hrvatske, nego dakle, i dva dijela Europske unije, i da je to apsolutni interes i naše Europske unije, kao što vidite u Bosni i Hercegovini, to samo, dakle, Bosna i Hercegovina je država triju konstitutivnih naroda. Mi ovdje imamo, dakle, da to zahtjeva samo, ne samo jedan narod, nego jedna stranka de facto i njihovi predstavnici. Prema tome, potpuno je sa potpuno drugim ciljevima. Od kad se je počelo govoriti, a jasno, od kad se je počelo govoriti o problemima međunarodnog terorizma, radikalizacije, kad se je povratnika ISIL-a, onda je nastao problem Pelješkog mosta. Kako je praktički u ovom sadašnjem trenutku nitko ne može spriječiti Hrvatsku da gradi Pelješki most. Može li ne može, gospođo Pusić? Što mislite? Imaju li oni mehanizme? Ne može spriječiti, ali nije to cilj. Cilj je da napravimo most i kad smo mi prvi put došli u Europsku komisiju tražiti novce za taj most, oni su skoro pali sa stolca od šoka da kakve bi mi novce, da kakav most, da o čemu se radi, da zašto bi oni to financirali, da je to preskupo i tako dalje. Međutim, činjenica da je taj prolaz kroz Neum sve veći problem i da se tamo ne može glatko prolaziti, je na kraju, plus argumentacija, plus sve studije, je na kraju sve uvjerila da je zapravo to nešto što je neophodno. Ja bih rekla čak nažalost, jer ja bih voljela da su odnosi tako dobri, da to nije potrebno i da se najnormalnije prolazi, ali nažalost nije tako. Međutim, nama naravno su odnosi sa Bosnom i Hercegovinom važni. Ja mislim da je djelomično to onaj isti razlog koji vidimo i u Sloveniji. Dakle, i tamo se približavaju izbori, ko će biti najjači na braniku nečeg što se može prikazati kao nacionalni interes. To je, mislim, izazvalo te reakcije. Ali, s druge strane, mislim da je tu igra ulogu i činjenica s kojom se mi moramo suočiti. A to je da Hrvatska u ovom trenutku ima loš međunarodni ugled. I to da nas sa svih strana pokušavaju napast, stisnut, nešto otet, na neki način nas kompromitirati, naša unutrašnja politika i naša vanjska politika su usko povezane. I mi se moramo odlučiti da li smo mi zemlja koja koketira sa ekstremnom desnicom i koja unutar sebe se priklanja ekstremnoj desnici i jednoj varijanti koja je prisutna u istočnoevropskim zemljama i u vlasti, ili smo zemlja koja, recimo, sebe vidi u jednom profilu Merkel-Macron. Dakle, njemačkog političkog identiteta Europe, koji oni, recimo, nose sa sobom u Europi. Ovisno o tome će i naša riječ, i naš ugled, i naš autoritet biti manji ili veći. Ali alternativa za Njemačku dobiva koliko sad prema anketama? 10% u Njemačkoj, a ta radikalna desnica o kojoj vi govorite u Hrvatskoj ne prelazi izborni prag ili jedva pređe. Onda je još lakše. U tom slučaju još lakše se odreći te ekstremne desnice. Međutim, nažalost,
sadašnja vlada se ne može odlučiti. Da li se odriče te ekstremne desnice i da li jasno kaže ne tome, ili cijelo vrijeme pravi kompromise, koketira, seli ploču 10 metara lijevo, 10 metara desno i nateže se oko takvih stvari sa, kao što vi sami kažete, političkim snagama koje ne prelaze prag. Ministrice, dakle, kako govorite je na ovo? Puno teže reći ne, a kaže vrlo decidirano ne. Pa ja se ne bi složila da ova vlada koketira s desnicom. Imamo priču te ploče koju rješavamo, nažalost, u teškim uvjetima. Šteta da to nije nitko ranije riješio, a možda je bilo prilike kada su manje bile složene okolnosti. Sada imamo situaciju u kojoj to želimo napraviti na način da ne podijelimo društvo i mislim da ovaj put koji smo društvo odabrali... Podijeljeno je, ali ne moramo ga dijeliti još dodatno. Dakle, a ovo vezano na to jesmo li u ovom društvu ili onom društvu, mi smo mediteranska zemlja, srednjoevropska zemlja. Mi želimo biti u društvu evropskom. Ja samo mogu reći nešto, svim ovim prigodama naravno susrećem razne kolegice i kolege. Na Bledu sam susrela francusku ministricu vanjskih poslova i ona sama me uvjeravala, jer upravo nije dobra slika da bi neke zemlje trebale stvarati okruženje koje je ona nazvala, dakle francuska ministrica vanjskih poslova, le club de chic, znači klub onih koji su chic i onih drugih. Ona je rekla, mi ne želimo to. Mi kao Francuska ne želimo da nas se doživljava, da želimo klub nekih elitnih. Kažu da je upravo to Macronova ideja. Macron i Merkel da žele Europu dvije brzine. Macron i Merkel... Kako bi disciplinirali središnju Europu i zemlje, uvjetno rečeno, istoka Europe bivšeg? Europa više brzina postoji kao koncept najmanje 30 godina, 40 godina. U praksi, kroz neke mehanizme, kao što su Schengen, Euro i tako dalje. A sad je Juncker, dakle, potaknuo javnu raspravu. Postoji. Juncker će sutra ujutro reći malo nešto o stanju u Evropskoj uniji, pa ćemo čuti njegovu viziju toga. Do kraja godine ćemo vidjeti u kojem smjeru ide budućnost Evropske unije. Ali ono što hoću reći, mi kao Hrvatska se sigurno ne trebamo zalagati za isključivu Europu. Dakle, hoćemo uključivu Europu koja dijeli što je manje moguće. Razlike će uvijek postojati, ali mislim da mi pristajemo na neki klub koji će odvajati elitu od ostalih, mislim da nije dobro. Mi mislim da možemo biti onaj i takva država jesmo i želimo graditi takvu državu koja upravo može uključivati sve sastavnice koje postoje u današnjoj Evropskoj uniji. A to nije samo zapadna Europa i nisu samo najrazvijenije. Prije nego krenemo na komentare gledatelja, kolega Kerbler, što vi kažete na ove teze? Dakle, je li hrvatska vanjska politika manjkava, slaba? Zašto sad odjednom tri susjedne države stvaraju probleme? Je li se dobro postavljamo u ovim situacijama ili ne? Kako vi na to gledate? Sad se pokušava stvoriti sigurno jedan stav da Hrvatska radi probleme, da nije kooperativna. Slovenci sigurno vode tu kampanju. Za hrvatsku vanjsku politiku se mogu novi problemi stvoriti i ako se otvore pitanje granice sa Crnom Gorom, vrlo skoro kreću i pregovori granice sa Srbijom i sve te zemlje mogu stvoriti sliku da Hrvatska nije kooperativna i da je Hrvatska problem. Naravno da to Hrvatska nije problem, Hrvatska brani svoje, štiti svoje interese, međutim, hrvatska vanjska politika mora, što je rekla i gospođa Pusić, vrlo brzo rješavati te stvari. Ako će se pustiti da se to razvlači, Hrvatska može doći u jednu neugodnu situaciju. A sigurno da i ovo što se događa na unutarnjem planu ne koristi ni hrvatskoj poziciji u Europi, u svijetu i komplicira i posao vanjskoj politici. Dakle, to koketiranje sa ekstremnom desnicom koje je evidentno i koje mi očito ne znamo reći dosta, ne škodi hrvatskom ugledu u svijetu. Imamo pogled što kažu gledatelji na pitanje koje smo im postavili na Facebook stranici, kakav je vanjsko-politički položaj Republike Hrvatske. Kaže Pavica Šubašić, vanjska politika i diplomacija Slovenije i Mađarske usmjerene su na zaštitu vlastitih nacionalnih interesa. Kod nas to, nažalost, nije slučaj. Pametno me dosta. Sapienti sat. Jakša Tomić, vanjska politički položaj i politika koju vodi Republika Hrvatska od 2000. do danas uvijek je s figom u džepu, gdje se naša velika uviđavnost i tolerancija isključivo prema našim susjedima u konačnici uredno razbije nama o glavu. Jerko Njenjić, nikakav. Mi smo de facto pod sankcijama.
Ivan Smoljić, Hrvatskoj bi nacionalni interes trebali biti važniji od toga da nas prime u OECD. Mi samo trebamo razviti gospodarstvo, a onda će oni nas moliti da uđemo. Josip Budiša, pa i nemamo bog zna kakav vanjsko-politički položaj, posebice ne u razvijenom svijetu. Kod nas gleda manje više isto kao i ostale zemlje u našem koji nas gleda manje više isto kao i ostale zemlje u našem okruženju. Izuzmemo mi Slovence koji su s više samopoštovanja isto kao što su bili u bivšoj državi. Boris Otošek kaže, vanjsko-politički položaj Hrvatske je defanzivan i nespreman na kompromise s najbližim susjedima. Ključan hrvatski problem je odlazak mladih u inozemstvo, a ne 200 metara sa Vudrijske vale ili otkup dionica MOL-a. Evo, vidjeli smo neke od komentara. Da se vratimo malo na ovaj OECD. Dakle, gospodine Klisoviću, je li to toliko bitna organizacija ili što uopće znači članstvo OECD-u? Što to znači u konkretnom smislu za razvoj gospodarstva? Ne jedni kažu, pa bit će zainteresirani strani investitori dođu u Hrvatsku, drugi kaže, pa to stvari nije ništa. To svakako je dobra poruka, jer OECD je jedan klub 30-ak vrlo razvijenih država koje dogovaraju standarde u raznim područjima življenja, posebice u gospodarstvu. Prema tome, kad prihvatite te standarde, vi jednostavno šaljete sliku u svijet da ste jedna zemlja sigurna za ulaganje i da će po najvećim svjetskim standardima ljudi moći ulagati i da je njihova investicija i novac koji će tu zaraditi siguran. Prema tome, to je po meni važna stvar i naravno da Europska komisija potiče sve članice Europske unije da apliciraju i uđu kroz jedan dugotrajan proces koji traje 10-ak godina u OECD. Prema tome, to je svakako u korist Republike Hrvatske. Zaustavljanje Hrvatske na tom putu ne vidim kako može koristiti našim susjedima. Posebice ne vidim kako može pojačati investicijsku klimu u Hrvatskoj. Upravo ulazak u OECD će pojačati investicijsku klimu u Hrvatskoj, a ne blokiranje ulaska Hrvatske. I to zbog čega? Zbog toga što ne želi se hrvatski premijer, kao što se ni Milanović nije htio, pa evo sada ni Plenković, involvirati u pravosudni postupak protiv jednog šefa kompanije, gospodina Hernadija. Po kojoj pravni državi bi jedan premijer se mogao miješati u kazneni postupak i preživjeti na političkoj sceni? Pa to je pitanje vladavine prava. I prema tome, iz ovih komentara gledatelja, ispada da mi imamo percepciju u Hrvatskoj da Hrvatska je jako popustljiva pred pritiscima koji dolaze iz inozemstva. Hrvatska ne treba biti bahata, ne treba biti arogantna, ali moraš znaš šta je nacionalni interes i svima oko sebe odati sliku države koja je konstruktivna i spremna na dijalog, ali ne na ucijene. Koliko je to važan konsenzus nacionalni, dakle između vlasti i oporbe? Kad zajedno nastupimo, onda smo bitno jači, nismo li? Apsolutno, i zato smo išli, evo gospodin Slovenci Pusić pokušavaju naći taj nacionalni konsenzus da inauguriraju arbitražni sporazum koji je kompromitiran. Je, i mi smo išli kao vlada, i to je radila gospođa Pusić i premijer Milanović, u Sabor po konsenzus. Ja sam u sabornici zatražio od premijera Plenkovića da također sazove parlamentarne stranke sada u ovom trenutku kako bi dogovorili ovaj daljnji nastup prema Slovencima. Premijer Cerar je to učinio. Znači, mi ovdje nismo tako nešto napravili. Mislim da je konsenzus važan kroz vanjsko-političkih pitanja, ali to je državna politika koja traži kontinuitet. Na samom smo kraju, jedna rečenica za kraj, gospodine Gradiću. Rečenica. Otvorili smo nakon dužeg vremena, dakle, i predsjednica, premijer, oko Bosne i Hercegovine, što se tiče Hrvata u Bosni i Hercegovini, kao ključni strateški politički cilj. Otvoren je dijalog sa Srbijom. Definirani su naši stavovi vrlo jasno oko Slovenije i Mađarske. Tu nema nikakvih dilema. Borimo se za svoje strateške interese. Jednako tako pomogli smo Crnoj Gori na ulasku u NATO. Naravno, ove otvorena granična pitanja... Zamjerili ste vladi odlazak ovog izaslanstva u Ukrajinu. Očito da nema neke ozbiljne komunikacije između Pantovčaka i Banske dvore u vanjskoj politici. Gledajte, vrlo je jednostavno, to nije za slansko vlade kao takve. Čekajte, bila je gospođa Zdravka Bušić. Da, uglavnom, potpuno je jasno da što se tiče toga da je potrebno postići unutar skupine Minska i druge konsenzus oko tog pitanja. I ako se postigne konsenzus, onda u tom slučaju nešto što je jako vrijedno, a to je mirna reintegracija, dolazi do izražaja. Tu moramo stati. Ukupno, mislim da da postoji jasna i odlučna vanjska politika. Hvala vam lijepo svima na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će treći dnevnik. Laka noć.